Kako bi potaknuli građane na aktivno uključivanje u energetsku politiku svoje zajednice, grad Prelog i Međimurska energetska agencija organizirali su prvu radionicu u okviru projekta NSC, povećanje kapaciteta javnih institucija u planiranju i provođenju lokalnih energetskih strategija i planova u suradnji s građanima. Samim projektom će nastoji se doprinijeti regionalnom razvoju i to putem osnivanja građanskih energetska grupa, gdje će se na jedinicama lokalne samouprave omogućiti i pružiti pomoć i potpora po principu bottom-up kod planiranja i kasnije implementacije samih tih energetskih strateških dokumenata. Cilj nam je naći u sklopu tog projekta da jedan objekat opremimo sa solarnom elektranom kako bi prikazali način na koji se štedi energija i koriste se ti obnovljivi resursi. U okviru projekta grad Prelog izradio je strateški dokument SECAP kao akcijski plan u energetski održivom razvoju grada. Dokument sadrži planirane projekte s kojima će se do 2030. godine smanjiti potrošnja energije za 40%, a građani su ih mogli upoznati na radionici. Neke od mjera koje smo analizirali je postavljanje solarne elektrane snage 25 kW na vrtić, postojeći vrtić novo obnovljeni grada Preloga. Malo smo proanalizirali potrošnju, isplativosti elektrane, rok povrata, cjenovno i jedan takav primjer su kolegice iz Klika također napravile, tako da smatramo da bi ta mjera mogla pridonijeti znatno vidljivosti građanima i zalog za buduće takve projekte bez sudjelovanja nas kao nekakvog posrednika. Zelena energetska zadruga sudionike radionice upoznala je sa novim smjerom u razvoju energetske politike, te kako svojim udruživanjem i idejama mogu ostvariti projekte. Kako zapravo u lokalnim zajednicama i na koji način građani mogu se udružiti putem određenih lokalnih inicijativa, koje su mogućnosti za realizaciju projekata, načini financiranja, odnosno tko su investitori u projekte u lokalnim zajednicama. Da li su to vanjski veliki investitori ili su to građani koji će sa malim ulozima pojedinačno, ali ukupno većim ulozima zapravo doći do mogućnosti da za sebe neke projekte uspostave koji će onda imati lokalni utjecaj više struki od novih radnih mjesta, od edukacije, pokazati primjerom drugim gradovima i drugim regijama. Dobar primjer uspješnog projekta građanske energetske zajednice može se pronaći u Križevcima, gdje je gradska vlast građanima prepustila odluke energetske politike. U suradnji sa Zelenom energetskom zajednicom realizirane su dvije solarne elektrane na krovovima javnih zgrada koje su financirane putem crowdfundinga, odnosno grupnog financiranja, gdje su građani zapravo po principu mikrozajmova financirali u određenom ulogu koji su bili ograničeni, tako da ne može jedan opet doći i zakupiti cijelu priču, nego u manjim ulozima su onda građani na 10 godina ugovorom uložili uz kamate koje su bile od 3,5 do 4%, bila su dva projekta u igri, jedna elektrana znači na krovu tehnološkog parka u Križevcima, a druga na gradskoj knjižnici. Energetska zadruga Klik iz Križevaca osnovana je prošle godine i potpora su gradu na putu energetske tranzicije kako bi postao energetski neovisan grad. U ovih zadnjih godinu dana radili smo dosta edukacije građana, radionice sa građanima i u ovoj korona krizi smo dosta radili online radionica. Tu smo pokušali sa građanima naći načine kako oni vide grad da postane bolji, gdje su te nekakve slabe točke kad pričamo o klimi i energiji. Također smo pomagali građanima u pripremi projekata za fond za sunčane elektrane i sa gradom smo dogovorili sufinanciranje sa gradske razine, tako da osim fonda u Križevcima i sam grad sufinancira projekte sunčanih elektrana za građane. Prošle godine, krajem godine su financirali za 5 elektrana i upravo je u najavi novi poziv za sufinanciranje novih elektrana. Projekt će imati višestruke koristi za grad Prelog, a osim njega grad planira i druge projekte u području energetike. Tu su te geotermalni izvori, tu su sunčeve
elektrane gdje postoji ogromna interes za područje grada Preloga. I naravno tu su naravno i privatni, znači privatne kuće, privatne firme koje žele isto to imati na svojim krovovima proizvodnih hala ili kuća. I mislim da je ovo dobra tematika, dobar interes i da ćemo krenuti u pravom smjeru. Projekt je odobren u sklopu programa suradnje Interreg Središnja Europa i traje do kraja ožujka iduće godine, a u njemu uz grad Prelog sudjeluje još 9 projektnih partnera. Ukupna vrijednost projekta je oko 1,8 milijuna eura, a na grad Prelog odnosi se oko 145 tisuća eura.